blago si prehlađen, imaš neku temperaturu, lagano kašljucaš i želiš ići trenirati. Bok, ja sam Ian i danas ćemo pričati o temi kako odraditi trening dok si bolestan. Pretpostavljam da si trenutno bolestan, prehlađen ili imaš neke simptome kašlje temperatura i odlučio si kliknuti na ovaj video za savjet trebaš li otići na trening s takvim simptomima. Sam sam se našao bezbroj puta u situaciji gdje odlučim popit ću max flu, popit ću pre-workout i idem izrokat trening, šta bude bude, neće mene ništa zaustaviti, moram dalje napredovati. Šta se dogodi poslije treninga? Osjećam se iscrpljeno, izmoreno, bolest će uznapredovati, znači neću se oporaviti još idućih 4-5-6 dana, a možda sam se mogao oporaviti puno ranije, i performansa na treningu će mi biti koma i možda sam zarazio još nekog drugog. Kao prvo, svaka bolest je upalni proces u tvome tijelu. Simptomi mogu biti kašalj, curenje iz nosa, temperatura, slabost tijela, manjak apetita. Trening je jednako tako upalni proces. Najjednostavniji primjer, dobiš upalu mišića poslije treninga. E sad, u tijelu imaš prvi upalni proces zbog bolesti. Možda bi tvom tijelu trebalo još dan, dva da se oporavi na 100%. Odlučiš odraditi trening i doveo si novi upalni proces u svoje tijelo za koji treba oporavak. Iscrpio si se na treningu i bolest umjesto da nestane, da se oporaviš, može uznapredovati. Tako da bolest traje još idućih 3, 4, 5, 6, 7 dana zato što si iscrpio tijelo na treningu. Sad se tijelo oporavlja od dva faktora, od dva upalna procesa i treba će duže vremena da budeš na 100%. A mogu si jednostavno ostati doma, naspavat se, najest se, odmorit i oporavit se. Tako da moj iskreni savjet je, ako se osjećaš lošije, ako se osjećaš prehlađeno, ako se osjećaš da imaš manjak neke snage ili manjak apetita uzrokovan nekom bolesti, rađe se odmori na 100%. Napredak može pričekat ta dva dana, jer možda ćeš morat čekat 7, 8, 9 dana ako ti se bolest uznapreduje. Tako da odmori, oporavi se i tek tada idi trenirati. Ako trebaš još neke savjete, slobodno me kontaktiraj na društvenim mrežama, tu sam da pomognem.